Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik. Evo što je iz vama. Na manifestaciji posvećenoj volontiranju naglasak stavljen na činjenicu kako volontiranje donosi nove kompetencije, a one su jak adut na tržištu rada. Pod sloganom Gradska uprava sa srcem, vodstvo Vukovara organiziralo prikupljanje živežnih namirnica i kućnih potrepština za socijalno najugroženije sugrađane. Sirene vatrogasaca odjekivale Osijekom, skupa s pokaznom vježbom i defileom vozila, bio je to najbolji način obilježavanja mjeseca zaštite od požara. Osječka promenada u subotu prije podne poslužila je kao veliki sajamski prostor na kojem su se s građanima predstavile 24 udruge i institucije povodom manifestacije Hrvatska volontira. Manifestacija se u cijeloj zemlji održava petu godinu, a tijekom tjedna provedeno je skoro 300 volonterskih aktivnosti, od toga 55 u Slavoniji i Baranji. Volonterstvo je jedan od kamena temeljaca civilnog društva jer oživljava najplemenitija stremljenja čovječanstva, zauzimanje za mir, slobodu, mogućnost izbora, sigurnost i pravičnost za sve ljude. Tako volontiranje definira Opća deklaracija o volonterstvu, ali osjećaj koje ono pruža mogu poznavati samo volonteri. Mogu reći da je dosta izazovno. Taj osjećaj korisnosti za društvo zapravo je jedan od najvećih poticaja i motivatora za volontiranje. Također osobe žele na neki način razviti neke kompetencije koje nisu u mogućnosti možda razviti kroz samo školovanje. Hrvatska mreža volonterskih centara već petu godinu organizira manifestaciju Hrvatska volontira, u koju se uključuje i Volontarski centar Osijek su organizacijom sajma na Osječkoj promenadi, ali i provođenjem volontarskih akcija tijekom cijelog tjedna. Ove godine ukupno, dakle, u Republici Hrvatskoj organizirano je više od 285 volontarskih aktivnosti u različitim gradovima. Sudjeluje više od 3000 volontera, prošle godine nešto čak i više, budući da se prošle godine manifestacija odvijala u svjetlu poplava. Glavni je cilj ove manifestacije promocija volontiranja i društvenog aktivizma, a svake se godine u svim gradovima provodi pod zajedničkom temom. Ove su godine to kompetencije stečene volontiranjem. Potvrda o kompetencijama stečenima kroz volontiranje je jedan dokument koji je uvršten u Zakon o volonterstvu, u posljednje izmjene i dopune zakona, dakle priznat je zakonom na taj način od 2013. godine, i dosta volontera i organizatora volontiranja upoznato je s ovim kompetencijama, pa evo ove godine želimo ih dodatno promovirati i staviti naglasak upravo na njih kako bismo dodatno potaknuli poslovni sektor na priznavanje, odnosno vrednovanje volonterskog iskustva. Pa se volontiranje može pretvoriti u jak adut na tržištu rada. Pritom doista nije teško pronaći volonterski posao u kojem ćete uživati, jer mogućnosti su otvorene u gotovo svim sferama života. Zapošljavanje, nekako kvalitetno provođenje slobodnog vremena, zabava, također dajemo naglasak i na zdravlje, dakle i savjete vezano uz to, ali i trenutno aktualna tema je mobilnost mladih, s obzirom da sve više mladih razmišlja o odlasku, možda u neku drugu državu Europske unije, ali zapravo želimo mlade informirati o mogućnostima raznih studentskih razmjena i praksi, ali ili ih motivirati da se nakon tih iskustava koje su prikupili u Europi zapravo vrate ovdje i da zapravo za dobrobit zajednice. Na završnom događanju predstavile su se 24 udruge i institucije, a tijekom tjedna u Slavoniji i Baranji provedeno je ukupno 55 volonterskih aktivnosti, što pokazuje kako građani istoka Hrvatske, usprkos svim problemima, imaju osjećaja za potrebe drugih. Od studenata do onih koji se brinu za zdravlje naših sugrađana, do onih koji se brinu za starije, do onih koji naprosto pružaju nekakve sadržaje razonode u našem gradu. I lijepo je vidjeti da je toliko ljudi uključeno u jedno nesebično davanje svoga vremena. Koje je, ako se daruje drugim ljudima, dobro utrošeno vrijeme. Idemo u Vukovar. Uoči obilježavanja dvije godine djelovanja Vukovarske humanitarne udruge Duga, Gradska uprava grada Vukovara organizirala je prikupljanje namirnica i drugih potrepština za obitelji i pojedince u potrebi. Gradonačelnik Vukovara sa suradnicima predao je pakete s namirnicama u socijalnu samoposlugu koju vodi upravo udruga Duga, brinući o opskrbi više od 570 Vukovaraca.
Pod sloganom Gradska uprava sa srcem, vodstvo grada Vukovara organiziralo je prikupljanje osnovnih živežnih namirnica i drugih kućnih potrepština namijenjeno socijalno najugroženijim građanima. Socijalna samoposluga na Vukovarskom sajmištu otvorena je u travnju 2014. a ona je samo dio opsežnijeg socijalnog programa humanitaraca iz udruge Duga koja će 30. svibnja proslaviti svoj drugi rođendan. Na današnji dan, znači 574 obitelji, to se nama mijenja iz dana u dan. Znači, nažalost, porast je... Tjedno upišemo dvoje, troje, petero ljudi, kako, kada. Što se tiče donacija, jednostavno nam dolazi kapa sa svih strana. Nemamo nekog određenog, znači kontinuiranog donatora, to nam je cilj svakako, zato što se broj korisnika stalno povećava, ali evo, sa svih strana dolazi. Od osnovnih, srednjih škola iz cijele Hrvatske uključuju se pojedinci, fizičke, pravne osobe. Mi smo sa tom udrugom od samih njenih početaka, znači od prvih dana, pomagali smo i pomažemo na sve moguće načine i evo i u ovoj akciji danas što smo došli i donijeli potrepštine za naše sugrađane, osmislili smo zapravo naši upravni odjeli jednu akciju pod nazivom Gradska uprava sa srcem kojom smo zapravo htjeli dati do znanja i pokazati svima ostalima da vodimo brigu o svojim građanima. Nažalost, iz dana u dan raste broj ugroženih Vukovaraca kojima je neophodna i ona najnužnija socijalna pomoć. Na sreću, svakodnevno raste i broj volontera u Dugi. Imamo preko 40 volontera. Dobar dio je njih, imam ugovor sa veleučilištem ovdje u Vukovaru, dobar dio njih odrađuje jedan dio prakse ovdje kod nas, ali isto tako kasnije i ostaje i sudjeluje s nama u akcijama. Nadogradnju konkretnoj pomoći kroz socijalnu samoposlugu čini Dugin projekt aktivnosti u kreativno-edukacijskom klubu na istoj adresi koji okuplja i zapošljava brojne Vukovarce, posebice one starije životne dobi. Prošle godine u 11. mjesecu smo otvorili taj kreativno-edukacijski klub. To je u stvari bila i naša svrha, znači od samog početka. Od samog početka smo krenuli, znači da tu s ljudima koji nam dolaze u socijalnu samoposlugu, da ne ispadne samo puko dijeljenje hrane, nego da s njima komuniciramo, da pričamo, da znamo koje su njihove potrebe, šta im najviše treba, gdje se oni mogu kreativno dalje izraziti. Koristi, kao što ste vidjeli, koje udruga zapravo pruža građanima, nije samo u vidu ove socijalne samoposluge, nego također ja bih ga tako nazvao u ovom dnevnom boravku gdje ljudi sa različitim potrebama dolaze i upotpunjuju svoje živote, zapravo svako pronalazi otprilike ono što mu je potrebno, neko doprinosi svojim radom, svojim znanjem, svojim umijećem. Neko jednostavno dođe radi društva, neko dođe da se ugrije tijekom zimskih hladnih mjeseci, ali u svakom slučaju stvarno je na pohvalna priča. Nam korisnici, znači da li slikaju, da li crtaju, evo sada uređujemo dvorište, napravili smo jedan dio male radione gdje se izrađuju izrez, baruju se, ne znam, ni vodotora, ni mala barka se napravila, imamo žene koje nam štrikaju, heklaju, rade kape, šalove, čarape, debelove, zimske. Mi smo nabavili konac i vunu, one su to napravile, ovdje u socijalnoj samoposluzi se podijelilo ljudima koji si ne mogu kupiti, koji su sa najnižim primanjima. Tako da smo ih jednostavno smo ih povezali. Dali njima do znanja da su bitni. Vukovarska socijalna samoposluga među rijetkima je u Hrvatskoj koja radi svakog radnog dana i to od 8 do 13 sati. Gradonačelnik Penava najavio je nastavak potpore u svakom mogućem obliku, a u prvu ruku u vozilu za razvoženje socijalne pomoći nepokretnim korisnicima. Rehabilitacija vođe četničkog pokreta i ratnog zločinca generala Draže Mihajlovića je rehabilitacija ne samo četničkog vođe, nego i četničkog pokreta kao takvog, što ju stavlja u novi kontekst i po čemu je zapravo riječ o pomno pripremanoj reviziji naše bliske povijesti iz vremena Drugog svjetskog rata, koja bi mogla loše utjecati na odnose u regiji, kaže u svojoj analizi politički analitičar Jaroslav Pecnik. Viši je sud u Beogradu ovih dana rehabilitirao vođu četničkog pokreta i ratnog zločinca generala Dražu Mihajlovića Čiču, poništivši tako presudu komunističkih vlasti od 15. srpnja 1946. kojom su ga zbog suradnje s okupatorima tijekom Drugog svjetskog rata i počinjenih zločina nad vlastitim narodom osudili na smrt. Dva dana kasnije Mihajlović je bio streljan, a grob mu se do danas ne zna, jer prema ondašnjim pravilima grobno mjesto ratnog zločinca se ne označava. Zahtjev za rehabilitaciju podnio je 2006. njegov unuk Vojislav Mihajlović, a naknadno su ga podržali još neke političke stranke i udruge. Postupak je počeo prije 5 godina, a kako znamo prije 10 dana je završen tako što su poništene sve pravne posljedice, ranije presude i Mihajloviću su vraćena sva ranije oduzeta građanska prava. Novu odluku prema srpskom zakonu
rehabilitaciji, ne postoji pravo žalbe. Međutim, moramo biti svjesni kako ovo nije samo rehabilitacija četničkog vođe, već svekolikog četničkog pokreta kao takvog, što ovu rehabilitaciju stavlja u posvema novi ideološki i politički kontekst. Zapravo, radi se o dugo i pomno pripremanoj reviziji naše bliske prošlosti iz vremena Drugog svjetskog rata, koja će neizostavno imati negativne posljedice po odnose u cijeloj regiji, a posebice ova vijest loša odjeknula u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, gdje su draženi četnici počinili najstrašnije pokolje. Prije 10 godina Srpska je skupština izjednačila partizane i ravnogorski četnički pokret i tako su oba pokreta na sramotu Srbije priznata kao antifašistička. Dakle, rehabilitacijom generala Draže definitivno je potvrđeno sustavno falsificiranje povijesne realnosti, a time je Srbija ujedno pokazala odsustvo bilo kakve potrebe za preispitivanjem svoje uloge u ratu 90. godina prošlog stoljeća tijekom raspada bivše Jugoslavije. Objektivno, ovom se rehabilitacijom Srbija svrstala na poraženu stranu, iako je u redovima četničkih nacionalista dočekana kao ispravljanje povijesne nepravde i kao svojevrsna politička i društvena katarza. Svjesni povijesnih laži, mnogi u Srbiji ovu rehabilitaciju pokušavaju svesti samo na formalno pravna pitanja i tvrde da se ovdje ne radi o preispitivanju ili negiranju draženih ratnih zločina, već se samo radi o suđenju, jednom suđenju koje su komunističke vlasti sprovele uz mnoštvo nepravilnosti. Ali svima je jasno, a to govori i ime zakona, Zakon o rehabilitaciji. Ovom presudom uz generala Dražu i četnički pokret rehabilitirani su i svi njihovi zločini. Prigovarati kako onodobno suđenje ne odgovara današnjim pravnim standardima potpuno je pogrešno i promašeno, jer slični se prigovori onda mogu uputiti i suđenju nacističkim glavešinama u Nürnbergu, a naravno nikome normalnom u svijetu to ne pada na pamet. Znači, do Dražine rehabilitacije nije došlo zbog nečije iznenadne želje za utvrđivanjem nekakve nove povijesne istine ili pravde, već isključivo stoga da se rehabilitira velikosrpska ideologija i tako se srpski nacionalizam rastereti svoje zločinačke povijesne odgovornosti. Srećom, povijest ne pišu ni sudije niti političari, te različitim se interpretacijama povijesti ne mogu promijeniti činjenice. Četnici kao moralni i vojni gubitnici nikakvom se pravosudnom ekvilibristikom ne mogu pretvoriti u antifašiste i pobjednike. Ali kada se s pozicije državne vlasti afirmira moralni revizionizam, kao što se to danas čini u Beogradu, to je jasan dokaz kako je srpsko društvo bolesno na smrt i kako mu predstoji dugi neizvjestan put ozdravljenja. Iako uopće nečeg dobrog u svemu ovome može biti, to je da i mi u Hrvatskoj konačno shvatimo da nam se valja prestati igrati sa ustašlucima, da osvijestimo vlastitu antifašističku poziciju kao civilizacijsku vrijednost i tekovinu našeg doba, inače nas te igre mogu odvesti u opasne vode povijesnog, ideološkog i moralnog revizionizma. A to valjda niko normalan u ovoj državi ne želi. Građane samog središta Osijeka u petak poslije podne uznemirile su vatrogasne sirene brojnih vozila javne vatrogasne postrojbe grada i dobrovoljnih vatrogasnih društava koja su žurila na intervenciju na Trg Slobode. Požar je buknuo u poslovnom prostoru na drugom katu Crvenog nebodera, a na terenu se u tom trenutku zatekla i naša ekipa. Javna vatrogasna postrojba grada Osijeka poziv na intervenciju dobila je točno u 17 sati te se odmah svim raspoloživim vozilima zaputila na Trg Slobode. Gorio je crveni neboder. Požar stana je u pitanju, ugroženi su ljudi. Požar se proširio iz poslovnog prostora u prizemlju zgrade. Preko ventilacije se proširio do drugoga kata. I naravno, to je jedna vrlo složena i zahtjevna situacija u kojoj smo morali podići sve vatrogasne postrojbe sa područja grada Osijeka. U požaru je ugroženo nekoliko ljudskih života, kako vatrogasci zbog gustog dima i vatre do stana nisu mogli kroz hodnik i ulazna vrata, pristupilo se alternativnim metodama spašavanja. Ljudi su spašavani preko isto tako jednog vozila za spašavanje na visini zglobne platforme. Ujedno se vršilo gašenje požara. I izvalo se isto tako spašavanje ugroženih stanara koje nismo sve mogli u kratkom vremenu evakuirati preko vozila. Postavio se uskočni zračni jastuk i stanari zgrade su skakali, znači, sa drugog kata u taj uskočni zračni jastuk. Sve je srećom prošlo bez ljudskih žrtava i čitav je scenarij srećom izmišljen. I to za potrebe pokazne vatrogasne vježbe u organizaciji Vatrogasne zajednice Osijek, povodom obilježavanja mjeseca zaštite od požara, jer svibanj je vrijeme paljenja korova, ali svakogodišnje doba nosi svoje izazove. Preko ljeta, znate i sami, nepažnja, isto svaka nepažnja zbog temperature velike može izazvati požar. Posebno je teško u zimskom periodu
Kada se loži dobro grije, onda su problemi dimnjaci i ostale stvari. Ipak svijest ljudi se s godinama mijenja, pa je požara nešto manjeno prije. No daleko od toga da vatrogasci nemaju posla. Danas imate jako veliki promet i svakodnevno se nešto dešava gdje vatrogasci zaista moraju intervenirati. To ne samo da je teško, nego je teško i za onoga koji intervenira, jer kad vidite zlo koje se dešava, onda to nije jednostavno. Nije jednostavno ni biti onda vatrogasac. Ali traumatična iskustva sastavni su dio ovog posla, koja ne smiju stati na put osnovnoj zadaći, čuvanju sigurnosti građana. Što se tiče nas vatrogasaca, građani Osijeka sigurno mogu mirno spavati, jer osim profesionalne vatrogasne postrojbe imamo i dovoljno dobrovoljnih vatrogasnih postrojbe koje mogu, ja mogu slobodno reći, sve akcije, odnosno mi to kažemo sve nevolje riješiti. Pa ne čudi što vatrogasci djeluju pod onim dobro poznatim motom: vatrogasi, brata spasi. Sibirska borovnica na hrvatskom tržištu još je relativno nepoznato voće. U cijeloj Hrvatskoj tek 4 su uzgajivača te biljke koja obiluje vitaminima i antioksidantima. Prije 2 godine uzgojem sibirske borovnice počela se baviti obitelj Ćosić, koja je na svom imanju u Podravskim Podgajcima zasadila 606 sadnica. Leningradski velikan, sinjička, morena i nimfa stigle su prije 2 godine u Podravske Podgajce, i to zaslugom obitelji Ćosić, koja se odlučila na pomalo pionirski pothvat uzgoj sibirske borovnice u Slavoniji. Otprilike prije dvije godine kako smo posadili borovnice, odnosno sibirske borovnice, i evo ove godine smo imali par deka prvog ploda. Ćosići se prije ovoga nikada nisu bavili poljoprivredom, pa su imali prilično otvoren um kada je riječ o odabiru kulture koju žele zasaditi. Malo smo tako gledali internet, došli smo do nekih saznanja da bi ta biljka recimo za ovo područje bila fantastična, pošto podnosi iznimno niske temperature, nije specijalno zahtjevna. Uzgoj sibirske borovnice u Hrvatskoj je tek u povojima, a biljka je ovo koja je izuzetno otporna na niske temperature, čak do -45 Celzijevih stupnjeva. Po našim saznanjima oko 4. Mislim da nema više. Tako da u principu zasad je to mala proizvodnja, što se iskreno nadam da će narasti. Odmah na početku u Podravskim Podgajcima zasađeno je 606 sadnica 4 vrste sibirske borovnice, čije je grm listopada na visine oko 2 metra. Puna rodnost se dostiže od 4. do 6. godine nakon sadnje. Po jednoj biljci otprilike od 5 do 8 kilograma. Znači, sve će to ovisiti o vremenskim prilikama, o navodnjavanju, o puno stvari, ali puni plod je nekih 8 kila. Sibirska borovnica cvjeta u 3. mjesecu, odnosno ožujku. Prvi plodovi se pojavljuju s početkom 5. mjeseca. U principu, evo, mi smo čak i obrali, znači sad je tek sredina 5. mjeseca, većinu smo obrali tih bobica što smo ove godine imali. Sustav navodnjavanja Ćosićevi su sami izgradili. Odlučili su se za model kap na kap jer ga smatraju najoptimalnijim za prilagodbu sibirske borovnice slavonskim klimatskim uvjetima, i to po eko principima. S ničim ne špricamo, u principu nema nikakve zaštite, pošto po saznanjima ne napadaju niti insekti, niti bolesti. Znači, zaštite nema, isključivo je eko gnojidba i prijavili smo se za eko proizvodnju, tako da će to isto biti. Plod sibirske borovnice je plave boje, aromatičan, dužine od oko 3 cm. Sibirska borovnica spada u bobičasto voće. Tamno ljubičaste boje, naraste čak do 2 cm, znači, ali duguljastog je oblika. Prepuna je minerala, vitamina, elemenata u tragovima, prirodni antioksidans, što je recimo ženama posebno zanimljivo. Znači, jako je dobra u poništenju masnih stanica u organizmu. Isto tako spriječava nastajanje novih masnih stanica, tako da vrlo, vrlo dobra bobica, da tako kažem, koja za zdravlje može jako puno učiniti. S punim urodom za 2 godine treba će naći i tržište za ovu iznimnu bobicu. Pa tržište ćemo tek pronalaziti. Naša očekivanja su da
Nešto bi mi probali primjer sa prirodnim sokovima, znači prirodno cijeđenim sokovima bez ikakvih dodataka ili razređivanja. Ali bi isto tako voljeli i naravno plasirati to, pa čak i na europsko tržište. Na EU tržištu sibirska borovnica ima i najbolju cijenu. Po našim saznanjima na veliko, što u Hrvatskoj u principu ne može biti na veliko, pošto ih nema, ali otkupljivači nekih 40 kuna otkupljuju, a oni recimo plasiraju po našim saznanjima čak 10 eura. Cijena je ovo koja bi mogla privući i veći broj uzgajivača sibirske borovnice. Nogometaši Osijeka večeras od 19 sati gostuju na Riječkoj Kantridi, gdje protiv domaće Rijeke imaju prvu meč loptu za osiguranje ostanka u prvoj HNL. U prvom susretu 35. kola jučer je posljednje plasirani Zadar poražen u Koprivnici, pa je Osijek zadržao dva boda prednosti pred Zadranima. Zadar uz to nije dobio prvoligašku licencu za sljedeću sezonu, pa je po svemu sudeći i onako novi drugoligaš. Svejedno, Osjećani moraju u najmanju ruku zadržati sadašnju devetu poziciju, ako ne već i preskočiti osmoplasiranu Istru. Bod ili sva tri u Rijeci bio bi za Osijek od velike važnosti, jer u zadnjem 36. kolu dočekuju Slaven Belupo i također se nadaju pobjedi. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim razdobljima, ponegdje kiša sredinom dana i poslije podne pljuskovi praćeni grmljavinom. Najniža temperatura od 7 do 13, a tijekom dana će se penjati od 16 do 22 stupnja Celzijeva. Toliko u Dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Ostanite u nastavku s programom Osječke. Doviđenja.